Lokalno Podravsko gradi. Dobar vam dan na početku Lokalnog Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije potvrđeno 27 novih slučaja bolesti COVID-19, a trenutno je aktivno 274 slučaja. Ozdravilo je 89 osoba. Na bolničkom liječenju nalazi se 50 pacijenata, od čega je 7 na respiratoru. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 108 uzoraka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 potvrđena je kod ukupno 24.019 osoba. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa, jer samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Trenutno traju radovi na dogradnji dječjeg vrtića Potočnica u Pitomači, za što su sredstva osigurana iz programa podrške poboljšanju materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade te općine Pitomača. Radovi obuhvaćaju dogradnju prizemlja i potkrovlja vrtićke zgrade u sklopu koje će se nalaziti jedinica za djecu jasličke dobi, jedinica za skupinu vrtićke dobi, a u potkrovlju će biti dvije dvorane za održavanje tjelesno-zdravstvenog odgoja. Povećat će se kapacitet za 12 djece jasličke i 16 djece vrtićke dobi, ali to još uvijek nije dovoljno s obzirom na stvarne potrebe. Naime, dječji vrtić Potočnica Pitomača ima čak 164 polaznika, dok su kapaciteti vrtića 130 djece, a na čekanju je još 50 zahtjeva za upis. U vrtiću radi 20 zaposlenika, od toga 15 odgojitelja zajedno s ravnateljicom Marijom Jakelić, a uz redovan program vrtića odvija se i program predškole koji pohađa 40 djece. Predškolci su ovdje također svaki dan po 4 sata s još jednim odgojiteljem. Dječji vrtić Potočnica provodi i projekt Igraonica sreće, koji je privukao mnogo roditelja za upis djece, te se ovim projektom produžuje boravak djece u vrtiću kroz edukativne radionice i igraonice. Projekt će se provoditi 20 mjeseci, a zahvaljujući njemu bit će zaposleni stručni suradnik, odgojitelj, kuharice i spremačice. Kako se djelatnici konstantno educiraju da bi boravak djeci u vrtiću bio što zanimljiviji i edukativniji, općina Pitomača pobrinut će se da sva djeca mogu pohađati vrtić. Tako je u planu izgradnja novog vrtića, odnosno obnova stare škole u Starom Gracu. Pripremna radionica za nastavnike strukovnih predmeta i mentore u sklopu pripreme državnog natjecanja učenika strukovnih škola WorldSkills Croatia održana je u Zagrebu proteklog tjedna. Radionici su bili nastavnice strukovne škole Đurđevac, Maja Gregar, Željka Grobenski, Anica Čorba i nastavnik Željko Brček. Na radionici je dat prikaz temeljnih dokumenata natjecateljskih disciplina, tehnički opis te model zadatka i pojašnjen ciklus natjecanja u školskoj godini, te dat prikaz razina strukovnih natjecanja, školska, izlučna, odnosno međužupanijska i državno. Također, proteklog tjedna održano je i školsko natjecanje učenika u disciplini administracija IT sustava. Natjecalo se 8 učenika i jedna učenica, prvo mjesto zasluženo je osvojio učenik 4. B razreda Borna Carek. Bornu čekaju pripreme za međužupanijsko natjecanje koje će se održati 9. ožujka u Zlataru pod vodstvom mentora Željka Brčeka. Povodom obilježavanja Dana Zlatne vrpce, odnosno Međunarodnog dana djeteta oboljelog od maligne bolesti, članice Lige protiv raka Koprivničko-križevačke županije, podružnice Male Lige protiv raka, a koja djeluje pri osnovnoj školi profesora Franje Viktora Šignjara Virje, posjetile su virovskog načelnika Mirka Peroka. Podrškom ravnateljice Marice Cikadaković, profesore učiteljice Draženka Patačko i Nataša Šućan, ukratko su upoznale načelnika s radom Velike Lige protiv raka županije i njezine podružnice Male Lige pri Virovskoj školi. Kako se već duži niz godina na inicijativu učiteljice Nataše prikupljaju plastični čepovi koji se dostavljaju udruzi oboljelih od leukemije i limfoma Hrvatske sa sjedištem u Čakovcu, odlučili su akciju podići na jednu višu razinu. Riječ je o postavljanju spremnika za čepove na nekoliko lokacija općine Virje. Učiteljica Draženka izložila je primjer dobre prakse prikupljanja čepova, akcije koja potiče volonterstvo i humanitarni rad, te jačanje senzibiliteta za oboljele od malignih bolesti.
Jučer 21. veljače oko 12:30 u Đurđevcu, ulici grada Vukovara, 80-godišnji vozač upravljao je osobnim automobilom u smjeru Virja. Zbog nedržanja potrebnog razmaka prilikom vožnje u slijedu prednjim dijelom vozila udario u stražnji dio osobnog automobila kojim je u istom smjeru upravljala 56-godišnja vozačica koja je usporavala brzinu kretanja radi skretanja u desno na parkiralište. Protiv vozača koji je prouzročio prometnu nesreću bit će pokrenut prekršaj postupak. Također jučer, ali oko 16:20 na cesti Botovo-Gotalovo, 38-godišnji vozač upravljao je osobnim automobilom u smjeru Gotalova. Prilikom nepropisnog pretjecanja te prilikom vraćanja u svoju prometnu traku nije brzinu kretanja vozila prilagodio osobnim i osobinama i stanju ceste, uslijed čega je došlo do zanošenja i slijetanja vozila u desni i jarak i udar prednjim dijelom vozila u metalnu zaštitnu ogradu mosta preko rijeke Drave. Nakon što je prouzročio prometnu nesreću, vozač je vozilom napustio mjesto događaja te se naknadno zaustavio u Gotalovu. Vozač je bio pod vidnim utjecajem alkohola, odbio je alkotestiranje te smješten u posebnu prostoriju policije do otrežnjenja i protiv njega će biti pokrenut prekršajni postupak. Provedenim kriminalističkim istraživanjem sumnja se da je osumnjičeni 24-godišnjak s koprivničkog područja između 7. i 8. veljače u Koprivnici razbio staklo na kućici autobusnog stajališta, oštetivši vlasnika za oko 15.200 kuna. Protiv njega je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. Spominjemo također i da je provedenim kriminalističkim istraživanjem se sumnja da je osumnjičeni 20-godišnjak sa šireg đurđevačkog područja 14. veljače u večernjim satima u Šemovcima u ulici Stjepana Radića oštetio poklopac motora, krov i prednje svjetlo na osobnom automobilu, oštetivši vlasnika za oko 3.500 kuna. Protiv osumnjičenika je podneseno posebno izvješće nadležnom državnom odvjetništvu. Kultura. U organizaciji turističke zajednice grada Đurđevca, mjesnog odbora Svete Ana i pomoći brojnih udruga u najmanjem prigradskom naselju Svetoj Ani održana je gastronomska i zabavna manifestacija Podravskog kolinja u kojoj su unatoč lošem vremenu i kiši brojni posjetitelji uživali u raznim kolinskim delicijama. I evo, usprkos ovim nepovoljnim vremenskim uvjetima odlučili smo održati jer rekli smo ne smo od cukora, kajevamo iz temu ovoga slasticama koje su sve pripremljene. Jutro nije padala kiša pa smo to mi krenuli pripremati durmar. Podravina imamo i u kulturnom baštini što god pokazati, u prirodnoj baštini, ali naravno i u toj našoj gastronomiji. Pa evo, ovo to naše, sve manje tog kolinja ima i tog folklora gastronomskog u našim predjelima, pa smo odlučili da to na neki način i ne zamre i da se mogu sve te kolinske slastice ovoga na jednom mjestu, na jednom manifestaciji ovoga, pogotovo u jednom ruralnom ambijentu ovoga doživjeti. Evo. Ako su zapikirali Denes Bog Kolinje, onda Denes Bog Kolinje, jedini su možda s mođenjem imali problema, ali to su ovoga rešili na razno razne načine. Jel? Pa došla je spontana ideja, upravo zbog toga što smo detektirali da je sve manje tih svinjokolja po seoskim dvorištima, gotovo ih i nema, nemamo ni toliko ni tih pajceka po torovima i to. Pa rekao da to ne zamre jedan taj gastro folklor, onda smo rekli idemo to napraviti jer ljudi su željni toga ovoga. Jer nije isto nešto što industrijski kupite u dućanu ili dok neka i na licu mjesta se lijepo pripremi i odmah toplo ovoga kuša, friško naravno. Rekao je predstavnik turističke zajednice grada Đurđevca Mario Fuček u emisiji Podravska periska u programu Podravskog radija. Manifestaciju Podravsko kolinje u Svetoj Ani možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Gradska knjižnica Đurđevac za vrijeme trajanja drugog dijela zimskih praznika organizira kreativne radionice za djecu osnovne školske dobi. Radionice će se održati do 25. veljače od 10 do 12 sati na dječjem odjelu, a radionica Razgibajmo se na trim stazi u Park Šumi Borik. Ovim putem pozivaju se svi učenici koji žele kreativno i zabavno provesti zimske praznike da se pridruže gradskoj knjižnici na veselim radionicama. A u subotu 19. veljače u Bjelovaru je održana manifestacija u sklopu EU projekta Bjelovarski slavuj Fakini. Program se održao na glazbenom paviljonu, a uz domaćine, udrugu Bjelovarski slavuj Fakini, sudjelovali su Kud Delovi i Kud Prijatelji iz Bereka. Članovi folklorne i tamburaške sekcije Kuda Delovi predstavili su se spletovima podravskih pjesama i plesova. Svojim sudjelovanjem ovu manifestaciju podržao je Zlatko Makar, predsjednik općinskog vijeća općine Novigrad Podravski. Sport.
U pripremnoj prijateljskoj nogometnoj utakmici odigranoj za vikend, Graničar iz Đurđevca je kod kuće bio bolji od Kalinovca s 5-3, dok je Podravac iz Virja s 2-1 bio bolji od Tomislava iz Drnja. U ostalim susretima, Mladost Kloštar Podravski Miklinovec 0-1, Mladost Molve Ferdinandovac 3-3, Podravac Kitro Ludbreške Sesvete Mladost Koprivnički Bregi 1-5, Drava Novigrad Podravski Prugovac 1-1. A ovog vikenda su u Virovitici odigrane kvalifikacije u stolnom tenisu za sportske igre mladih Republike Hrvatske, čija završnica se i ovog ljeta održava u Splitu. Sudjelovali su stolno tenisači i stolno tenisačice godišta 2004. i mlađe, njih oko 50-ak razvrstanih po kategorijama iz Sisačko-Moslavačke, Bjelovarsko-Bilogorske i Virovitičko-Podravske županije. Stolno teniski klub Pitomača nastupio je gotovo u svim kategorijama sa 7 svojih članova. Najuspješniji u svojim kategorijama te zlatne medalje i plasman u finalnu završnicu igara u Splitu osigurali su Nina Virovac, Jakov Čajkulić i Petar Čajkulić. Medalje u svojim kategorijama, ali ne i plasman za završnicu, osvojili su srebrna medalja Patricija Ivanic, te brončane medalje Ilona Čop i Alen Janković. Vrijeme. Sutra na Jadranu pretežno unutrašnjosti djelomice sunčano. Ponegdje u istočnim i središnjim predjelima prije podne i sredinom dana može biti lokalnih kratkotrajnih pljuskova ili prolazne slabe oborine. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Sutra na Jadranu slab i umjeren sjeverozapadnjak i bura, ponegdje u Dalmaciji na udare jaka, moguće i olujna. Najniža jutarnja temperatura zraka sutra između minus 3 i 2, ponegdje u gorju malo niža, a na Jadranu od 3 do 8. Sutra nas očekuje najviša dnevna temperatura u većini područja, uglavnom između 11 i 16 celzijevih stupnjeva, a u Đurđevcu uz oblačno trenutno mjerimo 9 celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.